Dobro večer. Uticaj visinske ciklone sa zapada u cijeloj regiji će narednih dana donositi slabe padavine. Ni naša zemlja se neće izdvajati. I sutra se nastavlja period nestabilnog vremena u istočnoj i centralnoj Bosni. U gotovo svim gradovima padaće slab snijeg tokom cijelog dana. Susnježica je prognozirana samo u Zvorniku. Dnevne temperature od 2 u Bugojnu do 6 u Zvorniku. U Sembiri i Posavini tokom dana u nižim krajevima će biti kiše i susnježice, a tokom noći uz niže temperature padaće i snijeg. Puhaće jak sjeverni vjetar što će doprinijeti osjećaju svježine. Na ovom području živa u termometru će ići do 6. podioka. Za zapad i sjeverozapad na nadmorskim visinama meteorolozi prognoziraju snijeg, dok će u nizinama padati većinom kiša praćena susnježicom. U večernjim satima snijeg se očekuje u Cazinu, Bihaću i Jajcu. U Hercegovini pretežno oblačno i prohladno uz slabe padavine. Puhaće sjeverni vjetar koji će tokom dana mijenjati smjer. Temperature od 1 u Gacku i Tomislavgradu do 8 u Međugorju, Neumu i Mostaru. U Hrvatskoj i dalje promjenjivo. Od ponedjeljka su moguća kratkotrajna sunčana razdoblja. U Srbiji veća količina padavina i oblačno vrijeme. Razvjetravanje je moguće samo lokalno u utorak. U regiji na udaru kišnih oblaka najviše će biti Budva i Skoplje. Toliko o vremenu. Želim vam ugodan ostatak dana.